Jeste vidjeli poljubac ministra Grlića Radmana prema ministrici njemačkoj vanjskih poslova? Je li je to dio protokola diplomacije? Mislim, mi vidimo da se i drugi ljube. Što bi rekli u Srbiji, pokušao da startuje. Katastrofa. To se nikad nikom nije dogodilo. Katastrofa. Ali tak. Sva sreća, pa su Njemci suzdržani ljudi. Dok ne puknu. Ok, imam ja.